Bačkih sela preko Vukovara i Loka, Rume, Sremske Mitrovice i Petrovaradina, pa sve do Zemuna, prostire se taj divni kićeni Srijem. Danas u dvije države, a večeras ujedinjen jednim narodom, njegovom vjerom, kulturom, običajima, glazbom, pjesmom i plesom, pokazuje se Hrvatskoj. Dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzvanici, draga braćo i sestre, dobra vam večer. Dobrodošli na svečani koncert Srijem Hrvatskoj. Ako niste dobro čuli, da ponovimo. Srijem Hrvatskoj. I još jednom. Srijem Hrvatskoj. Sada ćete čuti šta kaže ovaj gospodin. Kažu da je Srijem kraj u kojem zemlja natopljena znojem rodi zlato. Večeras smo ovdje obilježavajući 10. obljetnicu masovnog egzodusa hrvatskog naroda iz Srijema, kako bi prikazom duhovnog, kulturnog i obiteljskog stvaralaštva pokazali Hrvatskoj i svijetu našu vitalnost, dobronamjernost, nadarenost i ljubav srijemskog čovjeka za tu zemlju i našu ravnicu. A iz Vojvodine došao nam je i predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, gospodin Nenad Čanak, koji je u onim teškim vremenima progona... koji je u onim teškim vremenima progona Hrvata štitio hrvatski narod u Vojvodini, zbog čega ga toplo pozdravljam. To je bio skup izuzetnog emotivnog naboja. Srijem Hrvatskoj! To je bio skup izuzetnog emotivnog naboja. Srijem Hrvatskoj! Nažalost, kampanja protiv Srbije koje su organizirali